Aerodinamičan položaj mu je bitno jer 80% njegova otpora proizlazi iz pozicije njegovog tijela. Koji je najjači element za biti brži biciklista u triatlonu? Pa odgovor je nema ga. Početnici vrlo često usmjeravaju pažnju, pa i neki treneri, na suzbijanje aerodinamičnog otpora, pa onda ugradnja aerobarova i posjedovanje triatlonskog bicikla je fokus njihove vježbe, pa i nabavka opreme. Kao trener pridajem više pažnje ekonomičnosti pedaliranja. Pod ekonomičnim smatram da i za isti put utrošimo manje energije. Početnici često zaboravljaju da iako je vrlo važno pritiskati pedalu, da je u nekoj fazi potrebno i vući. Zato umjesto da sjedneš i stalno voziš triatlonski bicikl i sjediš na tim aerobarovima, razmisli da u svoj biciklistički trening uneseš tehničke elemente, a za to će ti biti puno lakše ako upotrebljavaš klasičan bicikl.